Pozdrav ljudi, Ivan ovdje i dobrodošli nazad u Minecraft, Dvojcraft. Na Magic Landu smo, možete vidjeti da imam sada skin, što je novost ovdje, što znači da sam stavio server na premium. Prijave su otvorene, možete otići na naš face, prijaviti se ako baš hoćete igrati ovdje. Ne znam zašto bi igrali ovdje, uopće nema ljudi, mislim, samo sam ja ovdje, ne znam stvarno. Znam da sam prebacio kanal na malo profesionalnije snimanje, ali započeo sam igrati Minecraft prvo na kanalu i to sam prvo snimao i nekako me hvata nostalgija i odlučio sam ipak snimati tu i tamo negdje epizodu Minecrafta. Epizoda će biti negdje, da ovo je spawn, sam rekao to. Ovdje promijenili smo mapu, da, mapa je nova. Gdje si zekanje? Ovdje epizode na Magic Landu će biti, šta ja znam, možda jednom tjedno, možda jednom u 2 tjedna ili u mjesec dana, ne znam kako mi kad dođe. I dalje ću nastaviti snimati onako nove igre, gameplay, komentare, ali nekako mi paše da snimam još jedan let's play serijal, to će biti ovo. Ovdje neće biti komentiranje što i kako u Minecraftu, nego ću većinom samo ući igrati, onako čisti let's play, što inače puno ljudi na Balkanu snima. Ne znam, tako sam navikao snimati, nekako mi fali taj jedan let's play. Pa eto, snimat ću ovdje na svom serveru kojeg ja samo vodim. A usput ću snimati druge igre, kako sam već počeo snimati do sad. Ako me prvi put gledate sad, ne znate o čem se radi, nema veze. U biti ovo će biti jedan let's play, ono će biti gameplay, komentari novih igara i to je biti to. Mjesto za bazu sam se normalno pronašao. Tu su moje stvari. I sviđa mi se što sad napokon imamo skinove, više server nije krekiran, znači imamo svi skinove što je super. Jer tu mi bi bilo najviše smetalo dok je server bio krekan. I čekaj, meni treba hrane. Food, tam je food. Dobro. Gdje si zekane, dalmatinac? Joj, tebe trebam pripitomiti, čini te pripitomiti, hoćeš jest hranu. Hoćeš odrezak, evo ti odrezak jedan. Hoćeš možda trulo meso, ajde, evo ti trulo meso, hoćeš? Ajde, pojedi malo. Nećeš, ajde malo ovo, hoćeš to pojesti? Nećeš ni to, vraćaš mi nazad. Dobro, ajde. Još samo. U zadnje vrijeme sam počeo igrati, to jest nisam, počeo sam gledati Dragon Ball Z. Došao sam negdje do 114. 115. epizode jer izašla je igra Dragon Ball, sad ne znam, Dragon Ball Universe, tako nekako se zove, ne znam točno. Tu planiram napraviti gameplay komentar o toj igri, ali problem je u tome što ja nisam odgledao sve epizode i sad se to prolaziš kroz cijelu priču te serije, crtano kako hoćete nazvati. A ja ne znam cijelu radnju, znam samo do negdje 113 epizode, tako da želim sve odgledati, tako da kad budem igrao znam o čem pričam. Ja to sad po danu pratim negdje, to izgledam negdje, šta ja znam, 5-6 epizoda Dragon Ball Z-a. Sad zašto lutam ovdje? Pa zanima me koja je okolina ovdje, jer tek smo se spojili, ima nas tu par. Nastavio sam na premium zato što a bolje kad je server premium, malo zbiljnije ispada i svi imamo fino skinove, tamo nisu bili skinovi i to mi jako smetalo. A sad idem malo razgledati da vidim što se tu nalazi, ali neko već počeo nešto raditi. Promijenjena je mapa na serveru prije nekih 2 sata, bio sam tada gledao Dragon Ball Z pa nisam baš igrao ovdje. I sad me zanima gdje se što nalazi, baš me zanima jel ima kakva mesa ovdje u blizini, jer nisam bio, na zadnjoj mapi nije bilo mese, mislim da niko nije pronašao meso. Bajam, tako da bilo bi dobro da sad pronađem, da možemo i tu nešto zgodno napraviti, ono. Ponavljam opet, ovo snimam tek toliko što, hvata me nostalgija, nisam duže vrijeme uopće igrao Minecraft, a sad ovo se resetiralo, premium je što znači malo zbiljnija ekipa će sad ovdje biti. Prijave su ponovno otvorene, možete se prijaviti i ne znam, pošto sam prvi put počeo igrati Minecraft i zbog Minecrafta sam i počeo pričati ovako u videima, zašto ne nastavi tako snimati. Ja ovako lutam sada bez veze, iako nemam nikakav oklop, imam samo kacigu jednu, ali dobro. Ups, ovdje. Valja me neće niko ubiti jer stavio sam death counter, što očito ne radi pošto je server na Spigot verziji, te sa Spigotu i Spigot 1.8, snapshot, bla bla bla, tako nešto. I tu ima bugova što se tiče toga death countera, dijelite ga brojač smrti, tako da nisam baš siguran kako će to moći pratiti, jer već su par puta neko od njih umro, pokušali su vidjeti jel to sve radi, ali ne radi. Pa sam nešto mrdao oko toga i sad opet čekam da neko umre, da vidimo će se pojaviti. Brojevi ako se ne pojave, ništa, to ću maknuti, igrat ćemo bez toga. I ovdje izgleda ova tamna šuma,
Ne znam kako se ta šuma zove. Baš sad da vidim kako se zove ta šuma. Ta šuma se zove tajga. Dobro, tajga moja. Tu smo bili igrali u tajgi na No Stressu. Server kojeg je davnih dana vodio Bloodmaster. Da vidimo šta ima ovdje. Ma kakva zanimljivo mjesto za bazu. Možda budem tu predstavljao bazu, možda ne budem tamo gradio gdje sam do sad bio gradio. Ti mi smetaš, trebam proći, tako. Ništa, lijepa je ovdje baza, mislim, ne baza, nego koordinate za bazu. Ako koga zanima može doći tu graditi, ja neću, zato što već imam tamo ono moje mjesto mi se malo više sviđa, neću opet raditi kod neke vode. I da, ovdje nema nikakvih farmi što smo imali do sad, znači Ender Pearl nema, moramo sve to ponovo skupljati, raditi, hub, spawn izgraditi, sve na novo. Nema veze, nije baš puno ljudi ni bilo aktivno zadnji puta, pošto je sad restart. Neki ljudi su rekli da će se vratiti, da će početi aktivno igrati, pa makar imali zadaće u školi, dobro. Mislim da sam ovdje ja trenutno najstariji koji igra, još jedan igrač ima koji je stariji od mene, međutim on ima problema oko faksa. Tako da sam za sad trenutno ja jedini najstariji ovdje. Nemojte me pitati da snimam nikakve mini igre, niti ikakve modpackove da snimam, zato što je ovo snimam isključivo iz razloga što mi hvata nostalgija i prvo sam započeo sa Minecraftom i ovo je moj server koji je već, mislim da će 15. ovog mjeseca biti 3 mjeseca, da je 3 mjeseca vođenja ovog servera, da je aktivan. Tako da odlučio sam ovdje snimati, neću ništa ostalo od Minecrafta, jer mi preko glave toga se, znači samo ovdje i ako baš hoćete gledati mene u Minecraftu imate ovaj serijal, ne serijal, ajde, epizode tu i tamo će biti. A ako nećete to pratiti, imate moje gameplay komentare. Evo, opet sam se vratio u tajgu, malo sam upao u ovo. Evo mi opet u tajgi biomu, pa ako neko hoće graditi ovdje, evo vam koordinate. Jer sad baš istražujem, gledam što se sve nalazi okolo. Baš bi volio da bude ovdje nekakav mesa biom u blizini. Bilo bi dobro. U zadnje vrijeme sam počeo igrati puno raznih igara, od Unturned to the Forest, Stranded Deep, Resident Evil Remaster, šta je još bilo? Kako su fino. Ovdje neko već počeo graditi. Dobro, znači tu će biti nečija baza. Dakle, počeo sam puno igara, počeo igrati u zadnje vrijeme. Ne znam zašto, ali mi se nekako ne sviđa i uvijek se stalno vraćam u Minecraft, što je malo čudno, ali eto. Mislim da je Minecraft čak i igra u kojoj sam prve najviše sati dolaze, poslije toga ga prati... Poslije toga ga prati PES 2009. Poslije toga ide Call of Duty 4, pa League of Legends. A možda tu negdje je Resident Evil 1, ne mogu se točno sjetiti zato što sam tad bio još mladić, klinac. Dobro, sad sam mladić, onda sam bio još klinac. I nisam nikako mogao pratiti sati, tako da ne znam koliko sam baš puno odigrao tu, ali... Mislim da ima i tamo puno sati, sigurno negdje 100 sati najmanje, iako je to... Većinom igra predviđena da pređeš jednom i to je to, ali... Ja sam igrao par puta, prešao sam mnogo previše puta. Ali da nekako se uvijek vratim uvijek u Minecraft, ne znam zašto, valjda mi to nekako igra koja mi najviše paše u današnje vrijeme, jer ovdje možeš raditi koliko god hoćeš, ili ćeš raditi 3 sata, 1 sat, 10 minuta, nije bitno. Uvijek imaš nešto od pametno za raditi ovdje, tako da. Kravice! Svinjice! Ups. Ha, majko moja mila, ucrvao sam se dok sam pronašao nazad put do svoje baze, to je s početka ove moje bazice. I dobro, video sam onda idući epizodi, to je to za prvu epizodu ovdje, ne znam, već biti možda idući, možda sljedeći mjesec, ajde, vidimo se sljedeći puta.